Kad god raspravljamo o pobačaju, uvijek je korištena jedna metoda koja uključuje pronalazak najmarginalnijeg slučaja, pucanje na emociju i primjenu na opći moral. Najmarginalniji slučaje su djevojke koje su silovane. Medicinski je nevjerojatno to da djevojka zatrudni u tom slučaju. Tko ne vjeruje, kaže priroda, a ja kažem da je Bog predvidio predigru. Ne toliko zbog nas muškaraca, nego da bi djevojka mogla biti spremna. Njezino je tijelo velik dar i Bog je ponudio predigru kako bi se njezino tijelo pripremilo. I što se događa? Koga ne zanima predigra? Životinje i silovatelje. Zato su takvi slučajevi, kojih je i previše, toliko marginalni. Ovaj citat od kojega se Don Stojić danas ograđuje prvi je objavio Narod.hr. To je, podsjetimo, internetski portal udruge koju predvodi Željka Markić, udruge U ime obitelji. A tko je zapravo što rekao, pokušat ćemo utvrditi upravo sada u studiju Dnevnika 3. Dobro nam došli, velečasni Stojiću. Hvala lijepa i hvala što ste me pozvali. Citat o urbanom mitu glede silovane žene koji smo čuli, vi tvrdite da niste rekli. Pa što ste onda rekli studentima? Ovako, dakle, ja ne tvrdim, niti mislim, niti vjerujem da djevojka, odnosno žena, da ne može zatrudniti u silovanje. Dapače, čak u toj izjavi kažem da su to marginalni slučajevi. Dakle, to apsolutno ne tvrdim i to je me tako zateklo danas. To je naime bilo prije 5 dana, tako da... Dakle, niti N od te najspornije rečenice nije bilo, što se s vaše strane. Pa gledajte, svašta se napiše, ja ne znam kako je to tako završilo, ali i studenti koji su bili, nas je bilo 10 na mali krug, dakle prije 5 dana nitko nije to reagirao jer svi su čuli. Ja sam čak tom prigodom naveo dakle osobe koje ja znam, koji su plod silovanja, dakle ja to ne tvrdim. Mogli bismo sad zaključiti, velečasni Stojiću, da vam neko podmeće. Tko? Pa ne bi to rekao, ne bi to uopće rekao. Zato sam zapravo izabrao isti portal da objavim ono što zaista mislim i vjerujem i to mogu svi slušatelji, odnosno gledatelji, vi vidite večeras na narod.hr. A dajte recite nama što ste vi zapravo rekli, da ne moramo čitati portal. Vrlo jednostavno. Ja sam tvrdio da zapravo svako dijete ima pravo na život i onda su mene studenti pitali šta u slučaju silovanih žena. I to je vrlo osjetljivo pitanje. Ja sam rekao da je to strašan zločin i zapravo postoji jedna moralna metodologija koja je kriva gdje se uzimate marginalni slučaj koji su zaista rijetki, gdje se stvara jedna psihoza da svaka žena koja ide na pobačaj je silovana. Ja sam rekao to su rijetki slučajevi, međutim i čak ta djeca imaju pravo na život. I evo napominjem, ja znam jednog našeg Hrvata u SAD-u i prvi put sam čuo njegovo svjedočanstvo, njegova majka je plod silovanja i on ide po cijeloj Americi i svjedoči o tome. A ono što ja tvrdim i što sam tvrdio tu večer, prije 5 dana i sada, jest da svako dijete ima pravo na život. I život je nešto sveto i u silovanju dogodi se jedna užasna tragedija, ali sa pobačajem još jedna tragedija, oduzimanje i život. To je poznato stajalište Katoličke crkve. Jeste li velečasni iz ovog iskustva pogrešne interpretacije? Čini se možda doći do zaključka da bi se teme poput silovanja i žrtava silovanja ipak trebali prepustiti nekom drugom, primjerice stručnjacima. Zapravo ja nisam pokrenuo temu, nego sami studenti su pokrenuli tu temu, tako da ja sam bio gost tamo, ja nisam to organizirao. I drago mi je što su me zvali i mislim da veliki blagoslov u svemu tome da mi uopće raspravljamo o tome i drago mi je što sam tu i da će se konačno jednog dana razbiti taj tabu da progovorimo o zločinu pobačaju, da mi zapravo u Hrvatskoj ubijamo našu djecu. I mislim da bi bilo dobro da zaista stanemo i vidimo što je to i da spasimo tu djecu. I drago mi je što svako jutro studenti mole i pred bolnicom Milosrdnica već znam informacije da su nekoliko žena odlučile ne pobaciti. Ali o pobačaju ipak odlučuje svjetovna vlast. Mi smo ipak za sada svjetovna, a ne vjerska država. Hvala što ste bili gost Dnevnika 3. Hvala lijepo.